Ove će jedinice lokalne samouprave u suradnji s lokalnim turističkim zajednicama izdvojiti 180.000 kuna za pojačano kadrovsko ekipiranje, odnosno za rad tima T1 od 1. lipnja do 30. rujna. U praksi to znači da će o sigurnosti građana i turista brinuti 2 kompletna tima s liječnikom, vozačem i medicinskom sestrom kroz 24 sata. Nama je jako stalo da su naše zajednice sigurne tijekom cijele godine i isto tako za sve posjetitelje. Dakle, nepojmljivo je da ovaj najturistički dio Poreštine bude nesiguran i nesigurna destinacija za ljeto. Za 2014. godinu osigurana su ukupno 3 nadstandardna hitne medicinske postave ispostave Poreč u iznosu od 900.000 kuna, a osiguravaju ih jedinice lokalne samouprave Poreštine, grad Poreč i turistički sektor. Prvi nadstandard je bazični, drugi je zimski nadstandard za ekipiranje transportnog tima T2, dok je treći ljetni nadstandard, a kojim se osigurava ekipiranost i nesmetan rad hitne medicinske pomoći tijekom ljetnih mjeseci. Problem je što su nedostatna financijska sredstva koja se osiguravaju iz državnog proračuna, dakle za ovaj segment zaštite i ona koja Ministarstvo turizma osigurava za Istru uopće, za hitnu medicinsku pomoć. Dakle, ostaje da se kapacitiraju zajednice i da nađu svoje resurse, jer se lani dogodilo da smo mi već debelo ušli u turističku sezonu i da ispostava Poreč nije bila ekipirana za ljeto. U jednome su danas bili složni svi. Standard porečke hitne ne može biti jednak zimi i ljeti, kada se broj potencijalnih korisnika utrostruči, pa su današnjim ugovorom izbjegli situacije s nesretnim ishodom.